prije svega UNICEF ima 70 godina sad, dakle kroz tih 70 godina trebali ste preživjeti, proživjeti i završavati, biti stalno sa pozitivnim rezultatima. A bavite se područjem koje vam stalno donosi neke izazove, da ne kažem teškoće, i pokušavate ih riješiti. I agencija i UNICEF, mi imamo zapravo što se tiče djece i maloljetnika, imamo iste ciljeve, a to je kako im pomoći, kako ih zaštititi, kako ih postaviti na zdrave temelje, odnosno na zdrave noge. A to je medijska pismenost. Danas ona počinje zapravo od najmanjih nogu u okviru obitelji, zatim škola i ostalo društvo, pa onda mediji koja ta djeca istovremeno prate. Pa ja vjerujem od prve godine već neka djeca sjede pred ekranima. Slušaj me! Nemoj se micati! Miha! Ja jasno! Miha, šta to radiš? Kako je to igra? Napravljeni su spotovi koji su bili odlični i odlično primljeni u Europi. Neke kuće su tražile da li mogu dobiti. Iza toga su slijedile preporuke koje su dogovorene sa stručnjacima, sa velikim brojem stručnjaka u Hrvatskoj za to područje. Dakle, preporuke koje bi koristile i roditeljima i urednicima. Koliko god vi dali u preporukama, nikad nije sve jasno. Uvijek vam treba nešto dodatno ili vam neko pitanje vam iskrsne jednoga dana. E, tu je napravljen portal. I dakle, taj portal i ta komunikacija mi se čini da je silno bitna, a to smo sve ostvarili zajedno.